Evo, čast mi je ugostiti predsjednika HDSSB-a gospodina Vladimira Šišljagića. Evo, danas se nalazimo na otvorenju prostorija HDSSB-a Brodsko-posavske županije. Evo, za početak, koliko ste zadovoljni radom županijske organizacije? Pa više nego zadovoljan i zapravo ovaj novi prostor dovoljno govori o tome. Naime, u zadnjih godinu dana je veliki broj novih članova, ne samo iz Slavonskog Broda, nego i sa cijelog područja Brodsko-posavske županije pristupio udruzi i stranci. I s obzirom na skučenost starog prostora morali smo nešto učiniti. To što smo učinili, evo, pronašli smo i uz pomoć grada Slavonskog Broda ovaj novi prostor koji je prostraniji, koji je veći i koji u svakom slučaju odgovara i odgovarat će. Pa evo, u sljedećih godinu dana, za godinu dana možda ćemo još veći prostor morati tražiti, ovisno dakle o broju simpatizera i članova koji u narednom razdoblju pristupe HDSSB-u ovdje na području ove naše Brodsko-posavske županije. Evo, to me i sljedeće pitanje. Evo, i u svom izlaganju ste u uvodnom govoru rekli da je Brodsko-posavska županija, evo, objavljeno je prema statistikama, se nalazi na zadnjem mjestu. U biti cijela Slavonija je zapostavljena od strane države. Kojim to opcijama HDSSB može promijeniti stanje? Evo, gledajte, dakle, građani se moraju zapitati što se to događa. Brodsko-posavska županija ima izvršnu vlast praktično u kontinuitetu, župan je iz reda Hrvatske demokratske zajednice. Možda to ne bi bilo niti čudno ako znamo što je sve i kakvo je zlo Hrvatska demokratska zajednica napravila i hrvatskom narodu i državi u cjelini, da nas je dovela do ruba bankrota, da je užasno veliki broj nezaposlenih na birou, preko 350.000, i ovo što ste vi napomenuli, da je Brodsko-posavska županija na zadnjem mjestu po svim pokazateljima razvijenosti. Dakle, u Banskim dvorima Hrvatska demokratska zajednica na vlasti, evo već završava drugi mandat. Ovdje u Brodsko-posavskoj županiji župan iz redova Hrvatske demokratske zajednice, a stvari se ne kreću na bolje. Možda je to jednostavno preslika sa državne razine. Dakle, kako funkcionira Hrvatska demokratska zajednica ili kako je funkcionirala cijelo ovo vrijeme, na način da zbog toga imamo ovoliku korupciju, kriminal, ovolike financijske skandale, isto tako se može pretpostaviti da je funkcionirala na onim nižim razinama, dakle na razini Brodsko-posavske županije. Nedopustivo je dakle takva situacija na koju mi upozoravamo evo već 6 godina od kada je HDSSB-a. Dakle, da ovaj kraj na području ovih 5 županija koji ima tolika prirodna bogatstva, vode, šume, poljoprivredno zemljište, dakle hranu koja je strateški, globalni strateški svjetski proizvod, da se ovako nalazi na repu događaja apsolutno nedopustivo. Prije 6 godina smo ponudili rješenje, tražili promjenu poreznog sustava, tražili regionalizaciju, tražili decentralizaciju. Evo vidite, nakon 6 godina borbe u zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa, HDSSB je dobio satisfakciju. Jer sada imate, nažalost, nakon 6 godina, od svih političkih stranaka takozvana njihova stajališta, a zapravo preslika programa HDSSB-a iz 2005. godine, da i oni traže regionalizaciju, decentralizaciju, promjenu poreznog sustava. Nažalost, samo verbalno. Treba zasukati rukave, treba raditi i treba zaista provoditi u djelo ono što se govori, ono što se iskazuje, posebno ako se iskazuju kao stajalište. Mi ostajemo uporni u našim nastojanjima i provedbi programa HDSSB-a. Slavonija i Baranja i Zapadni Srijem, ovaj dio Hrvatske, moraju dobiti zasluženo mjesto u razdiobi financijskog kapitala koji je zapravo kapital svih građana Republike Hrvatske. Pri tome ne tražimo samo za nas, nego tražimo da se financije koje se prikupe sa osnova poreza ravnomjerno raspoređuju po cijeloj Hrvatskoj, po svim regijama, i siguran sam kad osobe koje su sada na vlasti, koje pripadaju
neovisno HDZ-u ili koalicijskim partnerima, kada odu i kada na njihovo mjesto dođu ljudi koji prije svega vole Hrvatsku, koji su spremni raditi i puno toga odreći se za opće dobro, da tek onda će Hrvatskoj krenuti. Parlamentarni izbori vjerojatno u 11. mjesecu su prava prilika i zato svi građani moraju izaći na izbore i konačno riješiti ovu političku agoniju koja je trenutačno ovdje u Hrvatskoj zaslugom prije svega Hrvatske demokratske zajednice i koalicijskih partnera. Evo, za kraj jednom prilikom ste istaknuli kako se na sastanku s premijerkom i upitali što je to ispregovarano s Europskom unijom, da ona rekla da zaista ni ona nema pojma. Evo, ja joj zahvaljujem što je bila iskrena i zaista ovaj puta joj zaista vjerujem da ona pojma nema. Pa evo, podsjetit ću vas, prije neku večer čuli ste i predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Luku Bebića. Isto da on nema pojma što je ispregovarano, prema tome apsolutno jedna zabrinjavajuća situacija, jer Hrvatska u Europsku uniju ulazi, odnosno bolje rečeno trebala bi ući na način da našim ljudima bude bolje, svim slojevima hrvatskog društva, da Europska unija mora osigurati razvoj i prosperitet. Da li je to ispregovarano na takav način da imamo šansu u Europskoj uniji, to tek moramo vidjeti. Na vladi je odgovornost da sve hrvatske građane u cijelosti informira o tome što je ispregovarano, da bi naravno sami mi mogli ocijeniti na referendumu da li Europska unija Hrvatskoj odgovara i da li će nam u Europskoj uniji biti bolje ili eventualno nas u Europskoj uniji čekaju još veći problemi nego što je to sada. Hvala lijepo.